Stjepan lice, položi ruke. Položi ruke nad zemlju. Neka iz njih dažde blagoslovi po svim zemnim putovima, po svim ljudskim ognjištima. Položi ih i nad putove kojima polaze nasilnici i osvetnici i nad utrnula i razrušena ognjišta. Položi ih na djetinji smijeh i djetinje krikove položi ih s ljubavlju neka postojano nadkriljuju sve ljepote i strahote ljudskosti pridruži svoje ruke svim blagoslovnim rukama koje bdiju nad zemljom znanima i neznanima pridruži ih smjerno i s povjerenjem neka njihov sklad obnavlja život neka udomljuje nebo u ovome svijetu neka po njima dozrijeva ljudskost i nježnost neka se umnaža i razlijeva. Neka dotakne i ohrabri svako biće. Položi ruke nad svoje srce da bude blagoslov tebi i svakome. Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli u Kardoner, su zajednice kršćanskog života. Ja sam Anđa Jakovljević i želim vam blagoslovljeno i nadahnjuće vrijeme koje ćete danas provesti s nama. U mjesecu smo listopadu, uhodali smo se u svoje školske, akademske i radne obveze. Vijesti oko nas svakoga dana donesu novu katastrofu, novi ratni sukob, novu elementarnu nepogodu. U mnoštvu dogođenoga ne stigne se ni govoriti, ni misliti o tome što svaki takav događaj znači za čovjeka koji je pogođen poplavom, ratom ili smrću. Upravo ćemo zbog toga danas govoriti o Jobu, čovjeku kojega su sustigle valjda sve nevolje ovoga svijeta, što i kako tada. S nama je danas Pater Niko Bilić, Isusovac profesor Biblijskih predmeta na Fakultetu filozofije i religijske znanosti na Rodanovcu, Crkveni asistent ZKŽ-a pater, dobrodošli. Hvala lijepa. Dopustite mi da najprije iskažem iskrenu čestitku vama. Danas je Dan učitelja, pa onda u ime svih onih brojnih s kojima ste evo proveli važne godine u nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji želim reći hvala napose što su evo sve više njih su svećenici koji se tamo školuju hvala vama čestitam vam i svim vašim kolegama i kolegicama jako mi je drago da smijem evo na ovaj način nastaviti suradnju između našega maloga a ustrajnoga filozofsko-teološkog instituta družbe Isusove na Jordanovcu koji je izravno vezan uz papinsko sveučilište Gregorijana i najviše zapravo usmjeren na izobrazbu budućih svećenika teološki studij a onda mi je drago što omogućujete evo da sa Radio Marijom surađujemo i na ovaj način eto također vam mogu zahvaliti što ste mnogo toga učinili za zajednicu kršćanskog života u Hrvatskoj ne samo kroz ovu emisiju nego i kroz neke ponovljene važne službe. Veselim se što evo, ta suradnja se ovako praktično i daj Bože plodno nastavlja, ali svakako bih i opet htio baš ovu temu o, Jobu posvetiti preminuloj djevojčici Ana Mariji Carević, jedinoj žrtvi Zagrebačkog potresa i njezinoj obitelji, koja evo dobro poznaje što je to životna patnja a najviše u tom smislu, evo, iskrene zahvale svim onima koji su i kroz molitu, i kroz aktivnost, i kroz obilje darova izravno uključeni u obnovu Bazilike srca Isusova u našoj zakladi Ana Marija Carević, pa me veseli evo, da je i ovo na neki način jedan pothvat te zaklade. Hvala vam na svim čestitkama, još jednom svim učiteljima svijeta želimo sretan njihov dan. Od Joba mi smo isto mogli puno toga naučiti. Tko je pater Job zapravo? Pa slažem se da Joba možemo uzeti kao jednog praučitelja, jer prema onome što zapisuje prorok Ezekiel, on ga svrstava u div mudrace iz pra doba zajedno sa Noom i sa Danielom. Job je sin istoka i to odličnik, bogataš kojemu u životu jako dobro ide. Međutim, već njegovo ime nam otkriva, ponajprije možemo njegovo ime tumačiti kao ime pod iz akadskog jezika i onda bi ono značilo u prijevodu a gdje je otac potraga za ocem, pa i ocem nebeskim a ako ga čitamo hebrejski, jer je on dio hebrejske Biblije, onda njegovo ime znači učiniti neprijateljem, omrznuti. A to nam zapravo, to nas vodi u središte te knjige, jer sotonski pokušaj koji je na početku cijele knjige i koji je uzrok nevolja, je zapravo to da želi učiniti Joba Božim neprijateljem. Je li Job Izraelac? To nam je ključno pitanje kojemu je odgovor vrlo jednostavno, već zbog toga što ime možemo tumačiti da je iz drugog jezika. Za njega izrikom piše da je istočnjak, dakle istočno od Izraela, a ono najvažnije za njega piše da je on iz zemlje Us ili zemlja Uc. To neka nam bude dosta da shvatimo da on nije pripadnik Božjega naroda, da on ne poznaje otkupljenje iz Egipta i evo taj događaj oslobođenja i sklapanje saveza na sine, to nije dio njegovoga iskustva i to se uopće u knjizi i ne spominje i tako se potvrđuje, on nije Izraelac, a mi se divimo kad on poznaje gospodina, poznaje Boga i on je jedini koji u, u cijelom tekstu izravno spominje sveto Božje ime koje mi poznajemo, Jahve. Dakle, stranac nije u Izraelu, ali je pravi vjernik, rekli bismo, poznaje pravoga Boga. Kakav je Jobov karakter, što možemo o tom reći? Već početak svetoga pisma na taj objektivni način pripovjedačev govori nam o, recimo tako, četiri važne osobine. On je čovjek, možda je najbolje prevest, koji ima svoj osobni integritet, pošten, čestit. Usto dolazi ono što označava njegovu pravost, on je ispravan, dakle nema skretanja lijevo i desno. On je bogobojazan, što ću zapravo reći jezikom Biblije vjernik je, koji živi svoju vjeru i napokon on se čuva zla. Taj opis nam jako vrijedi jer se on ne pojavljuje samo kao neutralni opis, nego ga sam Bog u svojoj procjeni dva puta ponavlja, što mu daje onda učvršćenje ali ima još jedna važna stvar i zato cijelu ovu, cijeli naš razgovor želim nazvati jeli, teška patnja sluge Božjega Joba. Jer uz te četiri važne osobine koje se uvijek u teologiji ističu, zapravo je tu još jedna. On, rekli smo stranac, od Boga je nazvan dva puta moj sluga. Dakle, to je, to je bi bila važna peta njegova osobina, on je Božji sluga. Kakav je Job prema obitelji, odmah ga upoznajemo kao čovjeka koji ima brojnu obitelj, puno djece, mislim da je ukupna brojka deset, i što je posebno, ne samo da on poštuje njihov život i omogućuje im je bogatstvo, svi su oni dobrostojeći, nego onda on njih poziva na zajedničku žrtvu ako su slučajno za vrijeme svoga druženja, svoga slavlja, svoje gozbe, nešto protiv Boga rekli ili pomislili, evo, za svaki slučaj prinosi žrtvu pomjernicu. Tako da je čovjek koji je jako odan Bogu i koji se izvanredno očinski moli i za svoju djecu. Što mu se to onda događa? E, eh, knjiga o Jobu nam je zapravo poznata po tim neočekivanim, iznenadnim Jobovskim zlima. U jedan dan praktički ostaje zbog prirodnih uzroka, katastrofa i zbog napada neprijatelja. Bez krupne stoke, bez sitne stoke, bez svojih dobara, bez svoga ljudstva i napokon bez svoje djece. To je prvi udar koji se dogodio prenaglo. Evo, baš ste spomenuli sada, najnovije imamo opet velike poplave, pa vidimo da Biblija ne opisuje nekakve imaginarne stvari. To se doista može dogoditi, a nakon toga slijedi još onaj drugi udar kada ostaje evo, bez svoga zdravlja. Dakle, ono prije recimo bilo izvan njegove osobe u smislu da je bilo i manje i obitelj, a onda je evo i obolio i ostao evo bez, bez zdravlja. Kako je sažet taj prvi, a kako drugi udar nevolja? E, tu je vrlo zgodno evo, pitanje, odnosno još zgodni odgovor, jer sve to pismo, onim poznatim riječima gol iziđoh iz utrobe majčine zapravo nam nudi riječ s početka svetoga pisma kad je ostao bez svoga imanja svoga ljudstva bez svoje obitelji to je sažeto u njegovoj golotinji on je gol kao čovjek na početku kad je bio gol a onda ovaj drugi njegov udar zapravo pokazuje čovjeka koji ostaje sam jer žena koja je uz njega vjerojatno iz sučuti želeći da se to sve završi ne, da ne gleda tu patnju koja nažalost traje onda mu predlaže ma nemoj više biti biti vjeran bogu prokuni boga tako da to sve prođe da umreš evo dakle on ostaje u tom smislu bez svoje žene fizički je ona tu ali, ali nema više razumijevanja nema potpore tako da nam jedan i drugi taj je opis zapravo sugeriraju povratak na početak čovjek je gol čovjek je sam koja je prva Jobova reakcija na nevolje? Jedan od razloga zašto evo baš sada uzimamo knjigu o Jobu jest činjenica da smo u onom razdoblju crkvene godine kada nam to dolazi u, u čitanja u liturgiji u svetoj misi i baš je jedno od čitanja je to kako on kad je saznao za taj prvi udar potpuni gubitak kako on reagira ponajprije tako da iskazuje svoju žalost pogođenost najnormalnije je li i to tako da trga svoje haljine. To je u Bibliji poznato. Međutim, nama je puno važnije što se onda on klanja. Bogu se klanja. Dakle, pomalo za naše pojmove gotovo pa neobično, jer mi bi bismo prvo prigovarali Bogu, a on ne, on, on prvo prepoznaje, priznaje Boži autoritet čak i u toj grozoti i onda ono još ljepše, još važnije. Bog dao, Bog uzeo, to je ušlo u opću kulturu, E, ali ono što slijedi, neka nam uđe što više u srce i opću kulturu. Blagoslovljeno ime gospodnje. Bilo da dobivam, bilo da gubim, ali job blagoslivlja Boga, to je u Svetom pismu vrhunska vrijednost. Vraća nas na ono što je čovjeku dano kao stvorenju na sliku Božju. Bog blagoslivlja, a evo i čovjek blagoslivlja. Job je na tom terenu, onih ljudi u Bibliji koji izriču blagoslov i to u ovom posve neočekivanom kontekstu. Što je u knjizi o Jobu gornja pozornica? Kada uzmemo strukturu knjige o Jobu, onda mi kao čitatelji odmah dobivamo uvid što se zbiva gore u nebesima gdje Bog razgovara sa svojim nebeskim vijećem i u knjizi je to doista gornja pozornica jer Job nema uvid što se gore zbiva i on stvarno misli da sve što mu se događa da je isključivo iz Božje ruke i to će nas onda pratiti je važno da shvatimo, dakle, gornja pozornica je razgovor Boga sa njegovim sugovornicima, a za razliku od toga će biti, evo, tijek zemaljskih razgovora gdje Job sa svojim prijateljima razgovara. Nama kao čitateljima ta gornja pozornica otkriva kako zapravo stvari stoje i da, da je tu evo, vječni Boži protivnik, neprijatelj, Satan koji pokreće tu, tu bujicu zla. Koji je središnji motiv napadača Božjega protivnika? Evo, upravo u tom razgovoru na Gornjoj pozornici mi vidimo nešto što spada tipično baš u mudrosnu literaturu svetoga pisma, gdje se radi kao središnje pitanje, pitanje svrhe. Sotona ili Satan dolazi pred Boga s tvrdnjom. Ovaj tvoj job jest tebi vjeran, ali iz čistog interesa. On tebe štuje zato što mu je dobro. Dakle, Sotona želi postaviti u pitanje evo svrhu zašto on je vjernik. I ta, ta je, to je pitanje, rekao bih, vječno pitanje za naše vjerovanje, za, za, religiju, za naše štovanje Boga. Uvijek se možemo pitati je li to zapravo nekakva naša računica. I onda on pokreće tu takozvanu okladu, samo ti digni svoju ruku na njega pa ćeš vidjeti da će te prokunut. Već prvi taj napad pokazuje da je eto, satan u toj bici izgubio izgubio je okladu jer Job ne samo da nije prokuno nego blagoslivlja boga. Zašto je ta spomenuta božja ruka od ključne važnosti u njihovom razgovoru? Točno, nama upravo razgovor između Satana i Boga otkriva što se zapravo zbiva. Izazov protivnika je ti Bože, digni svoju ruku na njega. I Job tako to i misli, Job će čak u čuvenom odlomku gdje govori o tome da njegov otkupitelj živi, još biti uvjeren da je to Božja ruka koja ga pritišće, koja ga progoni. To je njegov subjektni doživljaj. Međutim, ovaj uvodni dio koji mi kao čitatelji znamo, nije to Božja ruka, nego Bog dopušta i kaže, evo, u tvojoj je ruci. Dakle, to se i kod prvog napada i kod drugog napada vidi. Bog, to je ono što mi u klasično teološki razumijemo, daje evo, ograničeno dopuštenje. Dakle, iz, iz ruke sotonske, iz ruke njegove vlasti dolaze zla. I to će nam biti važno jer čak završni dio razgovora zemaljskih i obi njegovi prijatelji i se vraća i čini se da sada već pomalo shvaća donekle, nema nikad otvorenog spoz, otvorene spoznaje, ali on kaže prijateljima svojim ja ću vam pokazati Božju ruku. Evo dakle on, on priznaje Božju vlast, prepoznaje ali bi se moglo reći, aha, na kraju postaje jasno da to nije izravno djelo Božje, nego da je po srijedi, evo, doista zli Božji neprijatelj. Kako je strukturirana knjiga o Jobu? Mi obično u općoj kulturi poznajemo ono što je pripovjedni uvod i pripovjedni završetak, dakle ovaj zapetok koji smo sam malo prije iznijeli, i onda čudesan rasplet u kojemu se sve jobu vraća i to dvostruko. Međutim to je u knjizi samo okvir, između toga dolazi niz, već smo rekli, takozvanih zemaljskih razgovora gdje trojica prijatelja dolaze k jobu i onda možemo govoriti o tri kruga razgovora jer job sa svakim od njih stupa u dijalog jedanput, pa drugi put, treći put zapravo se taj niz započinje ali onda prijatelji ostaju bez argumenata i završetak je to, tog trostogu niza krnj u tom smislu da job još ima što reći a prijatelji su ostali bez argumenata to je bio središnji dio knjige nakon kojega dolazi još i jedan monolog još jednog lika a nakon toj, tog tih zemaljskih razgovora dolazi taj zapravo glavni preokret u zadnjem dijelu knjige od 38. poglavlja pa do završetka u 42. poglavlju gdje je Job u razgovoru s Bogom. Evo to bi bilo, dakle, osim toga pripovjednog uvoda i završetka, mi imamo upravni govor, dakle razgovore, tri prijatelja s Jobom i Job koji razgovara s Bogom. Kako ta trojica Jobovih prijatelja postupaju prema njemu? To je jedan važan dio Jobova iskustva, oni su njegovi prijatelji koji dolaze očito iz daleka, dakle njihov je interes velik, nekako su saznali za njegovo stanje i oni kreću na put sa željom, njihova je intencija, nakana je utješiti. I kad dolaze do njega i vide ga u kakvom je stanju, onda se spuštaju na njegovu razinu. On je na zemlji, oni su s njime na zemlji. Ponajprije šute sedam dana i sedam noći nisu progovorili ni riječi. Međutim, kada počinje razgovor, onda se vrlo brzo pokazuje kako oni svojim riječima, svojom argumentacijom, koja je čista logika, ako ti se nešto zlo dogodilo, dakle, negdje si pogriješio, grešnik si, ti sam stvaraš svoju muku, ti si izvor te svoje muke na taj način što je objektivno netočno, dakle toga jednostavno nema i, i to, to istražuju oni, to istražuje on, nema toga li oni silno povećavaju njegovu muku, rekli smo na koncu, oni ostaju bez argumenata, ali evo od, od dobre nakane da tješe zapravo se to razvilo u još jedan novi udar, dakle dva su evo stupnja tog sotonskog napada, a sada i, i ljudi, prijatelji, mimo svoje nakane, su, uzroc, su uzrok njegove još dublje patnje. Evo, guraju ga još dublje u ponor boli, gaze njegovu osobnost. Ostavit ćemo trenutno joba sa prijateljima, poslušat ćemo jednu pjesmu i vraćamo se razgovoru. Dragi slušatelji Radio Marije s Patrom Nikom Bilićem nastavljamo razgovor o teškim patnjama Božjega sluge Joba. E, pater, tko je Elihu? Jako mi je drago da to pitate, jer to ime Elihu ili Elihu ili izvorno Elihu je najčešće evo, među čitatelje i među studentima na koje kakve načine ga izgovaraju, pa jako dobro evo, vidjet on je Elihu mi smo rekli trojica su prijatelja u onom središnjem dijelu knjige koji smo nazvali zemaljski razgovor i on se ističe po tome što je pisan kao hebrejska poezija koja se odlikuje ne, ne ritmom i, i ovaj, e, rimom kao što to mi imamo u našem nekom klasnom shvaćanju nego paralelizmom ponavljanjem istih slika na dva načina u tome rima i malo je gramatičke i gramatički izričaji su drugačiji nego li u prozi i tu se onda nakon intenzivnog razgovaranja u kojemu job ostaje kao pobjednik on još ima što reći prijatelji su ostali bez argumenata odjednom pojavljuje još jedan koji je cijelo vrijeme prisutan i nećemo ga zapravo svrstati među prijatelje jer on i nije tako predstavljen, ali je on mladić koji to sve sluša, Elihu mu je ime, i on nastupa kao branitelj Božije časti i kritičar sve četvorice. Na koncu će se pokazati da taj njegov pristup, koji je u sebi ispravan, logičan, častan, uzvišen, ali u ovom slučaju da je potpuno neplodan, pa je onda njegov um, prilog u toj knjizi je ostao monolog. On niskim nije u razgovoru. Na koji su način zapisani njihovi razgovori? Evo, Zemaljski razgovor u knjizi, da. Evo, rekao smo već taj središnji dio knjige, jer se ističe time što je hebrejska poezija, a važno nam je uočiti kako je unutar tih razgovora jedan važan dio, a to su, Job koji razgovor s prijateljima, ponekad češće u svojim govoru se izravno obraća Bogu. Tako da ti zemaljski razgovori imaju svoj uzlet ili strijelicu ili, ili, zamah koji ih vodi prema gore, prema gornjoj pozornici gdje Job višekratno za razliku od prijatelja koji mu kažu pa ti bi zapravo na tom mjestu čovjek bi se trebao moliti ali obratiti se Bogu. Oni to nikad ne rade, a Job to radi više puta. Tko i kako započenje razgovor? kao što nekako i očekujemo, i to je isto bilo jedno od, od, čitanja koje su ušlo u liturgiju, početak razgovora je Jobov. Nakon dugačke šutnje, on prvi progovara što i dolikuje. Ali je njegov način govora vrlo, vrlo težak. Mislim da će stručnjaci pronaći tamo čak 14, dakle dva put po sedam prokletstava koje se tiču njegove egzistencije, manje više egzistencije svega svijeta, zbog svoje patnje, on se pita o smislu svega što postoji, on u smrti vidi rješenje i sa tim ponavljanjem evo proklestava, kletvi, zapravo na neki način napada, nijeće sedam dana stvaranja koji su označeni sa sedam puta, obilje, sedam puta su istaknuti kao ono što je dobro u očima Božim. Dakle, na neki način, zbog svoje patnje, početak Jobova izlaganja je izokretanje stvorenja, što zapravo razumijemo. Kad nas patnja pogodi, onda se mi ne pitamo samo o našoj boli, nego odjednom nam sav svijet postaje problematičan i teško, teško shvaćamo zašto živimo i zašto svijet postoji. Kako je smještena čuvena Jobova vjeroispovijest o živom otkupitelju? Jedan od tekstova koji su vjerojatno i najpoznatiji, eto, ušao je posebno u liturgijska čitanja uz sprovod, jest taj blaženi trenutak gdje Job jasno kaže da postoji njegov otkupitelj, da je on živ i onda pridodaje, ja sam siguran da kad se probudim, da ću evo iz svoje, svoga tijela, vlastitim očima vidjeti Boga. Ta rečenica koja je praktički evo upozorenje na, na ono što ćemo vjerovati kao uskrsnuće i život s Bogom koji nam dolazi, smještena je ovdje ponajprije u razgovor s prijateljima, gdje on od njih izravno traži dajte, smilujte mi se, što me tako gazite i mučite. On još misli da, da i Bog ga gazi, da, da njegovo meso izjedaju, a onda dolazi taj dio koji on, za koje on unaprijed kaže, o da moje ove riječi koje ću sada reći budu uklesane, da zaobjek stoje zapisane. Dakle, njemu je važno to što on govori, jer u svoj svojoj patnji on je siguran da postoji onaj koji se može pobrinuti za njega, a to je njegov otkupitelj. Što ta vjeroispovje znači za jobovo stanje? U pitanju je ponajprije opet izravno, izravno ulaženje u biblijsku tradiciju. Otkupitelj to je onaj koji je definiran u knjizi Levitskog zakonika, rekli smo, joj, zapravo ni izrelac, kao bliski, kao rodbina koji će se pobrinuti za mene kad sam u krajnjoj nevolji. To je t, t, pojam koji mi onda kao središnji doživljamo u Novom Zavjetu. Gospodin Isus je otkupitelj. Dakle, to je važna činjenica, čak se u ovom kontekstu, i to je jedno od pitanja, da li on s time izravno misli na Boga ili ne to evo, ostavljamo jobu. Ali drugi dio je izravno vjerovanje da će on jednom, kad to sve prođe, izravno se susresti s Bogom. To nam je važno iz dva razloga, ili to je u Jobovu životu veliki po pomak naprijed iz dva razloga. Jedno, početak njegovog razmišljanja je smrt je rješenje jer tamo sve prestaje. Sada on zapravo više ne gleda tako na smrt. I druga stvar je to što on sada evo njegove oči koje su prije bile ispunjene suzama suze kao znak autentične boli dakle ne samo da, da iznutra mislim nego to se doista u tijelu vidi sada on govori o svojoj nadi da njegove oči će jednom kada dođe čas vidjeti boga to je već korak naprijed u onome kako je on započeo svoje razgovaranje i svoje razmišljanje kako izgleda više struki Božji odgovor u zadnjem dijelu knjige? Volim istaknuti ono što slijedi od 38. poglavlja, dakle nakon Elihuova monologa koji nije došao ni u kakav dijalog, slijedi taj nevjerojatni preokred gdje Bog sam progovara Jobu, što je Job i priželjkivao, a da se radi o višestrukom odgovoru božjem vidljivo je zato što bog ponajprije razgovara s jobom onda se obraća elifazu koji je predstavnik trojice prijatelja to bi, bila, to bi bio drugi stupanj božega odgovora a nakon toga dolazi onaj nazovimo ga vanjski preokret koji obično mi najbolje i poznajemo gdje se Jobu sve dvostruko vraća i njegova patnja je riješena ne na način intelektualnog objašnjenja nego je uklonjena i on je sada evo višestruko nadoknađeno mu je ono što je odnosno dvostruko mu nadoknađeno ono što je izgubio Kakva obilje ima konačan rasplet? Evo, upravo govorim o konačnom raspletu koji je za nas važan Dakle, opet, život Jobov nije vezan izravno uz poznatu biblijsku povijest, ali je ono što se njemu događa, opisano riječima koje u svetopisamskim tekstima, posebno kod proroka Jeremije, gdje se to pojavljuje kao izričaj deset puta, označava preokret sudbine Božjega naroda koji je u nevolji i Bog sada preokreće njegovu sudbinu, sasvim konkretno, Bog najavljuje povratak iz robstva koji će se dogoditi tim riječima Opisano je ono što se događa Jobu, sasvim konkretno njegovo silno imanje koje je potpuno izgubio, sada je dvostruko uvećano, što odgovara za propisu o nadoknadi štete iz Božjega zakona i ta dvostrukost se, se nekako najviše vidi u tome da on doživljava 140 godina. Prema Bibliji 70 je naš tijek, dakle i tu smijemo vidjeti određenu dvostrukost. U čemu se sastoji nov jobov položaj kad razgovara s Bogom? Ono najvažnije, najljepše što smo ovdje istaknuli, je li na početku, on nema pojma što se zbiva na gornjoj pozornici. Ni sada njemu to do kraja baš nije jasno, pojedinosti on ne zna, ali on je uzdignut na tu razinu. Dakle, on sada razgovara s Bogom što je više puta želio, zahtijevao i sada se to ostvaruje. Po čemu je taj razgovor otvoreno sučeljavanje? E, tu smo sada na osjetljivom terenu. Bog obraćajući se Jobu ne nastupa onako kako bismo mi nekako očekivali da ga nježno tješi i ublažava njegove boli, nego ide izravno sa onom intelektualnom oštrinom koju je Job od početka pokazao i onda postavlja pitanje, ma tko je taj koji zamračuje božanski promisao? Kao da je job što i jest. Nekako što svi mi zapravo činimo, pitamo se pa kakva je to Božja providnost ako mi toliko trpimo. E, job će preuzeti te riječi pa će onda sam priznat postavljajući pomalo retoričko ili ironično tko je taj? Ja sam taj, jel? Dakle, prepoznaje. Odnosno, sasvim konkretno, vrlo žestoko, Ista riječ u, u Hebrejskom, dakle, isti, isti glagolski oblik: a, Job predbacuje Bogu kada je u patnji, ti Bože, mene proglašavaš zločincem. E, a onda poslije ovaj Bog kaže jobu: ti mene proglašavaš zločincem. Dakle, vidi se da oni prate, odnosno da je Bog od početka pratio njegov govor i da je, da je način govora takav da su, eto recimo tako na istoj razini, u tome je to otvoreno sučeljavanje, odnosno kada job već od početka stavlja svoju žestoku patnju u kontekst smisla svega stvorenja, Bog na taj način postupa. Dakle i tu se vidi evo odgovaranje na onaj način kako je to job od početka i postavio. Kako nam u razumijevanju pomaže usporedba s prorokom Ilijom na gori? Kada gledamo na Jobov razgovor s Bogom, onda možemo ponajprije uočiti veliku razliku. Mi bismo rado da je Job, koji je u patnji, isto doživio, poput Ilije, da mu se Bog objavljuje u svojoj blagosti, u blagom lahoru, evo u šaptu nježnog Povjetarca, Međutim, kod Joba Bog se objavljuje u oluji, Dakle, bitna razlika, drugačiji postupak. Vraća nas na onu definiciju, Bog se može objaviti kako hoće. Biću tko god, da ću biti. Jel? Druga sitnica, Bog pred Ilijom pedagoški dva put postavlja isto pitanje. Ilija, što ćeš ti ovdje? Očekuje neki odgovor. Kod Joba je drugačije. Job dobiva poziv, izazov, hajde opaši svoje bokove u smislu, to je poziv na boj, dakle opasati bokove, evo ti si htio se suočiti sa mnom, ti si smatrao da sam ja tvoj pravi sudac, evo, sad to tako i učini. E, bitna razlika nam je, i to bi bilo jako pozitivno, što kod proroka Ilije mi imamo na oba pitanja identičan odgovor, kao recimo tako nema pomaka. Ti taš me, ja ti to kažem i ponavljam to i nakon što se mi se objavi. E, a kod Joba, kada je Bog progovorio, onda je ponajprije job ostao bez riječi. Taj razmak između prvog i drugog Božeg govora je toliko neuočljiv, job ništa ne kaže, da se često kaže kako je Bog samo dva puta jobu govorio. Nije tri puta mu govorio, samo što je nakon prvog Božeg govora job ostao bez riječi, nakon drugog vrlo kratkog job kaže bolje je da ja sad šutim. Dakle on koji je pobjednik u raspravi, on koji ima puno toga reći, dolazi do toga da pred Bogom šuti, sluša. I onda dolazi onaj treći dio, dakle, treći Božji govor na koji Job samoga sebe prepoznaje kao pravog Božijeg učenika. Gospodine, ja ću te pitati, ti mi odgovaraj. Evo, u tom smislu je uspredba sa Ilijom vrlo vrijedna, jer nam pokazuje drugačiji, posve drugačiji Božji pristup, ali čak u ovom smislu veći i bolji plodovi kod Joba. Zašto glagol tješiti ima ključnu ulogu u Jobovu razgovoru s Bogom? U završnom e, Jobovu odgovoru, dakle ako Bog tamo tri put govori, Job evo, dva puta riječima odgovara i to je završetak onoga što Job sada kaže Bogu, i za redovitog prijevoda kajem se, još sam u prahu i pepelu, kajem se, smijemo prepoznati biblijsku riječ koja zapravo puno više je usmjerena na unutarnji doživljaj blagosti, utjehe, raznježenosti, pa i na koncu i raskajanost znači nekakvo unutarnje ublaženje silne napetosti, to se potvrđuje time što ćemo mi taj isti glagol, do duše u malko drugačijem glagolskom obliku, imati eto još šest puta u knjizi gdje svaki put jednoznačno označava ono što je prije job radio ljudima, oni su dolazili k njemu po, po utjehu, prijatelji su ga došli tješiti i onda pomalo ironično kad je sve prošlo i kad se već vratilo i bogatstvo onda njegova rodbina dolazi njega tješiti. Dakle, šest puta i ovo je sedmi put. Brojka sedam u Svetom pismu ima svoje značenje, pa onda doista smijemo reći da i ovdje Job koji je još u bolesti, koji je još u pepelu, još je bez ičega, dakle gol je i sam je, ali doživljava utjehu. I to bi možda bio najveći plod njegovog susreta ili njegovog razgovora s Bogom. Kako Jobove oči u strukturi knjige daju osnovni odgovor na pitanje patnje? Evo, vraćate nas na ono što je s pravom svakome glavno pitanje kad se susetne s knjigom o Jobu. Da li ona daje neki odgovor na problem patnje ili ne? Ja ću, evo, koliko god mogu žestoko se boriti za to da kažem da, ona daje odgovor na pitanje patnje koji nije nikakav apsolutističan i da sad se rješava i da patnje više nema, naprotiv, nego on govori ponajprije zapravo u hebrejskom u jednini rekli smo moje oko je puno suza pred tobom plačem pred tobom gospodine ja sam jadan A? onda dolazi onaj drugi dio gdje kaže moje će oči moje oko će jednom jednom kad se probudim kad evo iz ovog tijela ili iz ovog tijela iziđem li, vidjet ću boga koji je ključni koja je ključna uloga Jobovih očiju. U tom završetku, u tom završnom govoru, dakle mi smo u 42. poglavlju, prvi dio tog poglavlja je Jobov govor Bogu. I sasvim konkretno u petom redku, opet on govori o svojim očima, u jednini je u svome oku, i kaže, Bože, do sada ja sam čuo o tebi. Evo, poznavao sam te po čuvenju. Dakle, tu je glagol čuti nutra, što ponekad zbunjuje zbog tog prijevoda, ali... Dakle, čuo sam o tebi i tako si te poznao. A sada te moje oko vidi. I tu je taj ključni odgovor koji ne umanjuje količinu patnje, niti je, niti je banalizira, niti je to sada dokidanje patnje, nego je nešto što je životno iskustvo ljudi. U patnji, kroz patnju, u boli, bol nije poželjna i nije ona dobra, ne? Oni su, dakle, ljudi doživljavaju, evo, da su se susreli s Bogom. To je ono što nam knjiga o Jobu kaže, to je ono što mi zapravo možemo reći, pa to nas vodi izravno u otajstvo križa. Križ je grozota, križ je proklestvo, križ je kako kaže je li ovaj apostol je li židovima sablazan, poganima ludost. Dakle u križu nema ništa posebno poželjno, ali zbog Isusa križ postaje blagoslov. Evo, ne želeći preduhitriti Novi zavjet, ali čini se da Job prije nego što je doživio vanjski preokret, jednostavno kaže moje oko te sada vidi. Zbog toga je njegova patnja dobila smisao i to je bitni preokret. Na neki način je on utješen. Pater, hvala vam lijepo što ste nam opet pomogli da upoznamo ne nekog novog joba, nego joba s druge strane ili bolje nego do sada? Evo, jako mi je drago ako uspijemo doista u našem razgovoru, u našoj analizi, vratiti se na izvore i posve jednostavno vidjeti što piše. Hvala vam lijepa. Dragi slušatelji Radio Marije, slušali ste Kardoner, emisiju zajednice kršćanskog života. Pater Niko Bilić nam je govorio o patnjama Božjega sluge Joba. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Želim vam svaki blagoslov. Do sljedećeg susreta. Až kada sjednem i kada ustanem. Iz daleka ti veće misli moje poznaješ. Odam li ulicama dao si cvrkut, vjetru fijuk, valovima žubor, moru prostranu.